U Hagu je naš reporter Branimir Farkaš. Branimire, što se trenutačno događa, kakva je atmosfera? Evo Tamara, upravo u ovim trenucima trebao bi završavati skup koji se događa unutar kompleksa vladinih zgrada ovdje iza mene na jednom od trgova u samom središtu Haga. Ja sam naravno upravo došao tamo, atmosfera je bila vrlo dostojanstvena, bilo je svečano, bilo je na trenutke dirljivo, bilo je suza na podiju i na pozornicu, bilo je naravno i gorčine. Rečeno je kako Hrvati nakon 20 godina ponovno moraju izaći na ulice kako bi obranili svoj obraz jer ih se od žrtve pokušava pretvoriti u agresore. Rečeno je kako Haški sud umjesto mira stvara nemir, a umjesto pravde nepravdu i kako je hrvatski narod izgubio povjerenje u međunarodne institucije. No rečeno isto tako kako se Hrvati nisu nikad predavali pa se neće ni u ovoj političkoj borbi. Nije bilo strančarenja kao što je obećano, ali politizacija, odnosno politika se nije ipak mogla izbjeći jer ako se tvrdi da se radi o političkim presudama, jasno je da bez politike ne može preći jedan ovakav skup. Tražilo se sa pozornice naime procesuiranje izdajničkih elemenata u Hrvatskoj, u domovini, osobito one koji su dali transkripte za koje se tvrdi da su doveli do ovako poražavajućih presuda ne samo za generale nego i za cijelu Hrvatsku državu, a pojedinci iz mnoštva u tom su trenutku prezivali i predsjednika Mesića. Evo, mi ćemo se sa izvještajem s ovog skupa javiti u središnji dnevnik. Tamara, toliko za sada. Hvala, Branimire. Crvene kartone Haškom tribunalu pokazalo je 100-tinjak Kninjana okupljenih pod hrvatskom zastavom na Kninskoj tvrđavi. U organizaciji braniteljskog portala i udruge branitelja Tvrđava Knin razvili su transparente i uputili poruke potpore hrvatskim generalima u Hagu. Predstavnici Kninske Torcide i Bad Blue Boysa zapalili su 5 baklji za 5 zatvorskih godina generala Gotovine. Poruka svima da su Hrvati svi zajedno u cijelom svijetu danas jedno srce za Domovinski rat i za svoje nevino optužene generale.